Općinsko vijeće Gradačac danas je usvojilo odluku o prenosu prava vlasništva na nekretninama za 9 porodica čije su kuće devastirane u prirodnim nesrećama, klizištima i poplavama u prošloj i ovoj godini. Radi se o korisnicima iz ugroženih područja u mjesnim zajednicama Kerep, Jasenica i Zelenja Srednja. Ovo je nastavak dosadašnjih aktivnosti općine Gradačac da dodjeljuje placeve za izgradnju kuća ugroženim porodicama. Do sada je ukupno dodijeljeno 16 placeva, a u narednom periodu bi se trebalo početi sa izgradnjom kuća. Upravo su elementarne nepogode uticale na realizaciju općinskog budžeta u prošloj godini. Kako je istaknuto, suficit od oko 800.000 konvertibilnih maraka u 2014. godini je nastao zbog uvećanih tekućih izdataka i značajnijih kapitalnih investicija, što je dovelo do razlika u fakturisanim i stvarnim primicima. Samo za sanaciju elementarnih nepogoda i hitnih mjera pomoći iz budžeta je izdvojeno 1.066.000 konvertibilnih maraka, dok su primici sa viših nivoa vlasti iznosili 556.000 maraka. Ipak i pored problema sa elementarnim nepogodama, prošla godina je bila obilježena brojnim infrastrukturnim projektima s akcentom na stvaranje povoljnijih uslova za razvoj industrijske zone u Gradašcu. Fokus je bio i na modernizaciji saobraćajnica i rješavanju pitanja vodosnabdijevanja. Nije izostala ni promocija kulturnih i turističkih potencijala sa tradicionalnim, ali i novim manifestacijama poput gastroprovincije u pozadini i Dana Prvačića. Jako bitna je odluka o davanju saglasnosti na ugovor o zakupu objekta autobuske stanice. Evo, autobuska stanica je dodijeljena jednoj firmi na 10 godina i svakako imenovani su dva upravna odbora, javne ustanove, javno preduzeće Parkinzi i javne ustanove Centar za socijalni rad. Općinsko vijeće Gradačac na današnjoj sjednici je usvojilo izmjene i dopune budžeta općine Gradačac za 2015. godinu, čime je sa dodatnih 70.000 konvertibilnih maraka omogućen nastavak zajedničkog projekta stambenog zbrinjavanja Roma koji implementira Hilsverk Austrija.